pitanje kako se pravilno kaže Allahu Ekber ili Allahu Ekber. Neispravno je, ali baš neispravno kazati Allahu Ekber. Ispravno je kazati Allahu Ekber od riječi kebir, al, kebir velik. Allahu Ekber superlativ, Allah je najveći. Ali kada kažemo Ekber, od gubar, znači prašina, moglo bi neuzubila značenje da bude Allah je najuprašeniji, što je i tekako katastrofalno značenje, tako da je greška čovjek kada znači izgovara riječ Allahu Ekber, mora paziti da to bude sa slovom K, Allahu Ekber, a ne Allahu Ekber što je katastrofalna, katastrofalna greška.